Idemo nas u prvom ovotjednom dnevnom pregledu Kriptoversa. Tržište digitalne imovine započelo je tjedan s opreznim oporavkom, ali raspoloženje investitora i dalje je daleko od optimističnog. Bitcoin se trenutno konsolidira oko $77.000 nakon što je tijekom vikenda nakratko pao ispod 75k, što je bila njegova najniža razina još od 24. A mi vam danas između ostaloga donosimo: ETF-ovi u crvenom, 1,26 milijardi dolara odljeva u samo 5 dana. Swissblock diže alarm, visoki rizik za Bitcoin. No neki drugi analitičari imaju sasvim drugačije mišljenje. Makro pritisak raste, američke obveznice opet blizu 4,7%, inflacija vruća, a nafta oko $100. Hoće li ovotjedna objava PCE indeksa zacementirati podizanje kamata u SAD-u? Strategy pauzirao s akumulacijom Bitcoina i kupio vlastite obveznice. Što to znači za BTC? Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. I dok tržište digitalne imovine doista bilježi blagi uzlazni trend nakon zarona BTC-a na $74.000 u subotu, cjenovna izvedba kroz nastavak tjedna dobrim će dijelom ovisiti i biti obilježena rezultatima američkih spot Bitcoin ETF-ova. Naime, ti su proizvodi u proteklih 5 trgovinskih dana zabilježili više od 1,26 milijardi dolara odljeva, odnosno najgori tjedan još od kraja prvog mjeseca. Kako stvari sada stoje, očito je da takozvani institucionalni kapital u ovom trenutku smanjuje rizik. Kako će biti pravo otvaranje ovog tjedna, tek ćemo vidjeti, jer američke burze u ponedjeljak nisu radile radi Memorial Day praznika, odnosno Dana sjećanja. Referirajući se na trenutne rezultate ETF-ova, analitička platforma Swissblock upozorava da Bitcoin trenutno ulazi u okruženje visokog rizika. Njihov interni indeks rizika dosegao je razinu 33 od 100, što prema Swissblocku signalizira snažan pritisak prodaje i to prvenstveno upravo od strane ETF-ova te nedostatak spot potražnje. A bez snažne ETF podrške, dodaje se u analizi, indeks rizika može nastaviti ubrzavati prema gore. Nakon snažne akumulacije tijekom proteklih mjeseci, svibanj se ponovno pretvorio u mjesec distribucije, a upravo taj preokret zabrinjava dio analitičara. Među njima je i Axel Adler, koji vrlo slično Swissblocku na X-u navodi podatke koji kažu da je kombinacija povećanih priljeva Bitcoina na burze i odljeva iz ETF-ova stvorila prodajni pritisak od gotovo 34.000 BTC-a. Naime, samo tijekom prošlog tjedna na burze je stiglo dodatnih 18.000 komada, dok su ETF-ovi izgubili gotovo 16.000 BTC-a. Drugim riječima, institucionalna potražnja ne da ne uspijeva apsorbirati postojeću ponudu, već odljevima samo doprinosi pritisku. No, jesu li ETF-ovi doista institucionalna potražnja? Ne treba zaboraviti da je dobar dio ulagača u te proizvode zapravo malo prodaja koja svoj novac u njih plasira putem financijskih savjetnika. Upravo zato analitičari sentimenta kažu da odljevi zapravo predstavljaju kontraindikator, odnosno da prije reflektiraju stav retaila nego pozicioniranje takozvanog pametnog novca. Prošlo sugerira da se održiva kapitulacija maloprodaje putem ETF kanala često podudara s lokalnim zonama akumulacije za dugoročne vlasnike, zaključuju iz sentimenta. I analitičari Bitfinexa kažu kako, ako se zagrebe ispod površine i zanemare trenutna kratkoročna kretanja, dublje metrike ponude ostaju konstruktivne. Rezerve na burzama, unatoč prošlotjednim priljevima, i dalje osciliraju blizu sedmogodišnjeg minimuma od 2,21 milijun BTC-a, dok ponuda dugoročnih imatelja ostaje stabilna na 14,43 milijuna Bitcoina. Ništa ne ukazuje na agresivni distribucijski otisak tipičan za trajnu promjenu u medvjeđi režim. Zapravo, zasad se čini da je tržišna aktivnost karakterizirana pasivnim ostvarivanjem profita od prolaznih vlasnika, a ne agresivnom ili prisilnom distribucijom od strane visoko uvjerenih i dugoročnih imatelja, održavajući tako dugoročne strukturne izglede netaknutim. Dakle, radi se samo o privremenoj stagnaciji. Treba spomenuti da se unatoč snažnim odljevima prošlog tjedna i tjedna prije
Spot Bitcoin ETF-ovi i dalje mogu pohvaliti s preko 57 milijardi dolara kumulativnog neto priljeva i gotovo 100 milijardi dolara ukupne imovine, pri čemu BlackRockov IBIT sam kontrolira oko 4% ukupne cirkulirajuće količine BTC-a. A sponsor današnjeg videa je OKX. Ako već trgujete kriptom, znate koliko je danas važno imati mjenjačnicu koja nije samo jednostavna za korištenje, nego i sigurna, regulirana te transparentna. OKX je jedna od najvećih svjetskih kriptoburzi, ali i jedna od malobrojnih koja je osigurala EU MiCA licencu, što znači više transparentnosti, viši standard sigurnosti i ozbiljniji pristup cijeloj industriji. I naravno, potpuno regulirano i legalno poslovanje na prostoru Europske unije. Jer od 1.7. nelicencirane burze u EU više neće moći trgovati. Stoga prebacite sredstva na OKX. Jedna od stvari koju treba naglasiti jest Proof of Reserve sustav. OKX naime redovito objavljuje dokaze o rezervama, što korisnicima omogućuje provjeru da burza zaista posjeduje sredstva koja tvrdi da drži. Što se samih mogućnosti tiče, OKX nudi praktički sve što kripto korisniku treba na jednom mjestu. Spot trading, futuresi, staking, copy trading, trading botovi, DEX pristup, launchpad projekti i hrpa naprednih alata za aktivne tradere, poput primjerice Perpsa, kriptoderivata reguliranih MiFID-om s polugom do 10x koji su dostupni maloprodajnim i institucionalnim trgovcima diljem europskog gospodarskog prostora. Ne treba zaboraviti ni OKX Wallet koji omogućuje jednostavan pristup DeFi svijetu, NFT-ovima i decentraliziranim aplikacijama bez potrebe za korištenjem više različitih walleta. U sve to, OKX ima i kriptokarticu s cashbackom, što znači da možete trošiti svoju kripto imovinu u svakodnevnom životu i pritom dobivati dio novca natrag. Vrijedi spomenuti i X-Drops Club. Naime, korisnici koji na OKX-u drže kriptovalute koje nisu stablecoini mogu se kvalificirati za razne airdropove i tako dobivati nove tokene praktički besplatno. Drugim riječima, korisnici na taj način ostvaruju svojevrsni dodatni yield samo pukim držanjem aseta na platformi. Ako tražite mjenjačnicu koja kombinira sigurnost, regulaciju, transparentnost i napredne mogućnosti trgovanja, onda je OKX trenutno jedna od najboljih opcija na tržištu. Pa stoga, zašto ne isprobati OKX, pogotovo s obzirom i na cijeli niz bonusa koje nude korisnicima. Samo u bonusima dobrodošlice možete dobiti i do 100 eura. Pa ako vam se sve ovo čini zanimljivim, link za registraciju nalazi se u opisu videa. A situaciju otežavaju i makroekonomski faktori. Prinosi na američke desetogodišnje državne obveznice tijekom vikenda su ponovno skočili prema 4,7%, što je najviša razina od drugog mjeseca prije nego što su se blago povukli prema 4,5% nakon naznaka po tko zna koji put mogućeg smirivanja sukoba između SAD-a i Irana. Naravno, treba podsjetiti da se inflacija u SAD-u približava 4%, da kamate na hipoteke idu prema 7%, dok geopolitičke napetosti i dalje održavaju cijenu nafte Brent oko $100. Upravo zbog toga tržište sada s posebnom pažnjom čeka ovotjedne makropodatke iz SAD-a, prvenstveno novu reviziju američkog BDP-a za prvo tromjesečje, ali i očitanje PCE indeksa. Oboje na rasporedu u petak. Što se PCE-a tiče, radi se o preferiranoj metrici inflacije federalnih rezervi, a pogotovo će biti zanimljivo što će pokazati s obzirom na ranije indikatore koji su signalizirali povišenu inflaciju u SAD-u, naravno radi rata s Iranom, i to ususret lipanjskom sastanku Fedovog odbora za otvoreno tržište iliti FOMC-a koji odlučuje o kamatnim stopama. Ako i PCE potvrdi vruću inflaciju, ne treba čuditi da Fed signalizira spremnost za podizanje stopa u drugoj polovici godine. Upravo je geopolitika, ili sasvim konkretno rat s Iranom, postao jedan od ključnih pokretača kretanja tržišta. Hoće li se primjere održati? Hoće li SAD napasti ili neće? Kako će ako napadne Iran uzvratiti? Ima li Washington ikakvu iole održivu dugoročnu strategiju? Sve su to pitanja koja muče investitore, dok istovremeno Bijela kuća mijenja planove svakih sat vremena, a njezin prvi stanar bjesomučno tipka po svojoj društvenoj mreži.
I dok tako svjedočimo nekim sasvim novim obrascima vanjske politike i diplomacije, investitori se ipak nadaju da SAD u ovom trenutku ipak više gleda prema potencijalnom održivom mirovnom sporazumu nego prema nastavku sustavnih vojnih operacija. I to unatoč novom rastu rizika u utorak usred izvješća da je Washington pokrenuo nove lokalizirane napade. A dodatan pritisak na tržište ovaj bi tjedan mogla donijeti i odluka Strategija da privremeno pauzira kupnju Bitcoina i fokus prebaci na otkup dijela svojih konvertibilnih obveznica, što je potvrdio i prvi čovjek kompanije Michael Saylor. No iako je dio tržišta već reagirao nervozno na privremenu pauzu akumulacije BTC-a, Saylorov tweet sugerira da je riječ samo o kratkotrajnoj optimizaciji kapitalne strukture prije nastavka kupnje. Konkretno, čini se da kompanija otkupljuje oko $1,5 milijardu svog duga uz popust od približno 8%, čime poboljšava bilancu i smanjuje budući rizik razvodnjavanja dionica. Tako će Strategy taj dug, koji dospijeva 2029. platiti 1,38 umjesto spomenutih $1,5 milijardu, smanjiti zaduženost i pozicionirati kompaniju za lakše prikupljanje kapitala u budućnosti. A svi znamo za što Strategy skuplja i potom koristi taj kapital. Kompanija drži 853.738 bitcoina, a da se trenutno doista radi tek o stanci, vjerojatno signalizira i prošlotjedna objava kupnje ogromne količine od nešto manje od 25.000 komada BTC-a za $2 milijarde, što je stabiliziralo cijenu vodeće kripta nakon ranije geopolitički uvjetovane rasprodaje. A baš kao i kod Saylora i njegove kompanije, unatoč privremenoj slabosti tržišta, dugoročni optimizam prema Bitcoinu i dalje je prisutan među najvećim institucionalnim imenima. Prva dama Arknesta, Cathie Wood, u nedavnom je intervju za Fox Business tako iznijela predviđanje o cijeni BTC-a u sljedećih 5 godina. Smatra da svjedočimo početku pomaka u alokaciji imovine prema kriptovalutama. Kao ključne razloge vidi institucionalno usvajanje, potom zamjenu zlata BTC-om s obzirom na smjenu generacija, te percepciju zaštite od monetarne nestabilnosti i korupcije na tržištima u nastajanju. Njezin osnovni scenarij u sljedećih 5 godina stavlja cijenu Bitcoina na $750.000, a bullish scenarij na čak $1,25 milijuna po komadu. Ova predviđanja usklađena su sa širim očekivanjima značajnog rasta kriptotržišta, tokenizacije RWA, dakle tokenizacije imovine iz stvarnog svijeta, te rasta veza između tradicionalnih financija i kriptoindustrije. A trenutno, baš kao i kod Bitcoina, ni kod altova situacija nije bajna. Što se onog najvećeg tiče, Ethereum ETF-ovi bilježe 10-dnevni niz odljeva, što je najduži negativni niz još od 3. mjeseca prošle godine. S obzirom na takve rezultate, Ether se muči održati iznad $2100, koliko cijena iznosi u trenu snimanja ovog videa. To predstavlja pad od gotovo 60% u odnosu na njegov all-time high, postavljen nadomak $5000 prije 9 mjeseci. Paradoksalno, za razliku od rezultata ETF-ova, najnovija analiza CryptoQuanta pokazala je agresivnu kupovnu aktivnost i na spot i na terminskim tržištima. A u tom kontekstu kupnje treba naravno spomenuti Bitmain, najveću Ethereum trezorsku kompaniju koja nestaje sa svojim tjednim akumulacijama. U najnovijoj je s tržišta skinula preko 110.000 etera i sada je na gotovo 90% puta do ostvarenja svog cilja držanja 5% ukupne ponude. Bitmain je također i na putu da se pridruži Russell 1000 indeksu, što bi, barem u teoriji, dionicu kompanije trebalo učiniti još vidljivijom investitorima, a samim time i njezinu temeljnu imovinu, naravno Ether. No trenutno je očito teško podići cijenu vodećeg alta. Bearish sentiment proizlazi iz nekoliko drugih nepovoljnih utjecaja, kao što su nedavni brojni i značajni odlasci iz Ethereum Foundation, potom slabljenje raspoloženja na društvenim mrežama, ali i pad ukupne zaključane vrijednosti, odnosno TVL-a u DeFi protokolima. Ethereumov TVL sada je skliznuo na $116 milijardi. Usporedbe radi, TVL mreže dosegao je rekordnih $258 milijardi 14.8.2025.
što znači da se sada više nego prepolovio. I bilo bi to sve za danas. S Ethereumom smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!